gledatelji, pred vama su Kroinfo vijesti za 20. lipnja. Kiša je omela žetvu pšenice. Kombajni su jučer stali zbog padalina koje su dobro sklasile usjeve. Zbog vremenskih uvjeta ne može se skidati ni pšenica, ni ječam, niti uljana repica. Ova godina bi trebala biti rodna, kažu stručnjaci, ali dodaju kako jaka kiša može smanjiti rod i za 10%. Što se tiče cijene žita, moguće je kako će se opet ponoviti već uobičajeni problemi s niskom cijenom otkupa. Grad mora nastaviti podupirati dječju dužijancu, poručio je predsjednik Skupštine grada Subotice Tivadar Bumford posle sudjelovanja u završnici te dvodnevne manifestacije. Tijekom prošlog vikenda oko 500 djece sudjelovalo je u programima Zahvale Bogu za plodove zemlje koji se održavaju u sklopu žetvenih svečanosti u Subotici i okolici. Eto, moja supruga i ja prosto smo fascinirani sa ovom manifestacijom. Jako je bilo lepo, krajnje profesionalno organizovano, a to se radi već, kako što su rekli, već 100 ili više od 100 godina. A puno duše je bilo u celoj manifestacije, puno emocija, puno lepih stvari, mislim, ta deca u tim narodnim nošnjama. Čovjek samo ovako kad zamisli da samo jednu narodnu nošnju opeglati, pripremiti, štirkati, mislim, to je svakako jako puno truda, iziskuje od organizatora, od roditelja i svaka im čast. Kako da kažem, ja mislim da ovo svakako treba sve da učini i grad, da se ova tradicija nastavi, da je još i sljedećih 100 godina da postoji u Subotici dečja dužijanca. Likovni projekt Panon, koji za cilj ima okupljanje slikara iz triju država, čiji se dijelovi nalaze u Panonskom basenu Srbije, Hrvatske i Mađarske, započeo je 2012. godine. Projektom je predviđeno da se u sve tri države jedanput godišnje održe sazivi ove kolonije. Iz Srbije, odnosno Vojvodine, sudionik projekta je Hrvatska likovna udruga Kroarti Subotice, predvođena predsjednikom Josipom Horvatom, koja je protekloga vikenda po sedmi puta ugostila slikare, sada već i stare poznanike, okupljene oko priče zvane Panon. Autori se nisu strogo držali teme, te su tako uz podrazumijevajuće panonske motive u dvodnevnom radu nastale i mrtve prirode, jadranski pejzaži. Koloniju je zatvorio novinar Davor Bašić-Palković, naglasivši da razmjena iskustava među autorima koji se iz godine u godinu redovito susreću može biti preduvjet za stvaranje novih likovnih vrijednosti. Smotra izvornog stvaralaštva, kulturno-zabavna manifestacija raspjevana Cvelferija, održava se 23 godine. Ove godine domaćini ove četverodnevne manifestacije su općina Drenovci, a organizirana je u mjestu Račinovci od 14. do 17. lipnja. Program se sastojao od dječjih folklornih nastupa, pjevačkih grupa te odraslih folklornih grupa iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije. Tavankutski HKPD Matija Gubec predstavio se bunjevačkim plesovima. Među mnogobrojnim predstavnicima općina koje su u okruženju Račinovaca, manifestaciji su nazočili i predstavnici vojvođanskih Hrvata iz općine Bač, Željko Pakledinac, Ivica Stačinski i Mladen Šimić. 11. svjetski festival tamburaške glazbe Tamburica Fest 2018. bit će održan od 20. do 23. lipnja u Novom Sadu, a na njemu će među ostalim nastupiti i tamburaši iz Hrvatske. U međunarodnoj konferenciji malih tamburaških sastava u petak 22. lipnja nastupaju i sastavi Rubato iz Požage i Satir iz Davora. U subotu 23. lipnja na programu je natjecanje velikih tamburaških orkestara u kojem među ostalima sudjeluje i tamburaški orkestar općine Semeljci pod ravnanjem Vlade Čatića. Oba natjecateljska programa počinju u 21 sat. Dnevna ulaznica iznosi 350, a dvodnevni komplet 500 dinara. Poštovani gledatelji, bile su ovo Kroinfo vijesti. Hvala na pozornosti.